stadion u Kranjčeviću o kojem upravlja ustanova za upravljanje sportskim objektima, radi se o gradskoj ustanovi. Ovaj stadion i ovo zemljište je u vlasništvu grada. Rješavali smo u zadnjem vremenu isto tako i imovinsko-pravne odnose i do kraja ovog mjeseca bi trebali biti provedeni u zemljišnim knjigama 1/1 kao grad potpuno vlasnik, bez ikakvih plombi, bez ikakvih zabilježbi, kako bi uopće ovaj projekt mogli realizirati. Radi se o rekonstrukciji, što znači da se radi o dogradnji i o rekonstrukciji postojeće zapadne tribine i dogradnji tribine na istoku, na sjeveru i na jugu. Radi se o proširenju kapaciteta sa trenutnih oko 5000 na 12000 sjedećih mjesta, potpuno natkriven stadion, spuštene tribine do samog travnjaka kao što to i je u modernim stadionima i doista će znatno unaprijediti se kapaciteti i modernizirati postojeći stadion. Ono što je plan jest da kada rekonstruiramo ovaj stadion, da se na njega preseli isto tako da jedan korisnik ovog stadiona bude i nogometni klub Dinamo, kako bi za to vrijeme mogli srušiti postojeći Maksimirski stadion i izgraditi novi stadion na njegovom mjestu. Znate da tu razgovaramo već neko vrijeme i sa Dinamom i sa Vladom. Ono što mogu reći vezano za Maksimirski stadion, da su u završnoj fazi razgovori oko rješavanja imovinsko-pravnih pitanja između s jedne strane Vlade, s druge strane Zagrebačke nadbiskupije i s treće strane grada Zagreba. A paralelno s time pripremamo i radimo na arhitektonsko-urbanističkom natječaju kako bi se za program za arhitektonsko-urbanistički natječaj za novi Maksimirski stadion. Znači, ova rekonstrukcija u Kranjčevićevoj je dio plana i kako bi se konačno izgradio novi Maksimirski stadion. Jer negdje Dinamo mora igrati dok se ruši stadion i gradi novi stadion Maksimir. On žele da stadion ostane na tom mjestu u Maksimiru i tu smo presjekli tu temu da sigurno nećemo graditi Maksimirski stadion na drugom mjestu, zato se zove Maksimirski stadion. S druge strane, ne mislimo ići daljnju rekonstrukciju. Upucano je skoro 1 milijardu kuna u takozvanu rekonstrukciju stadiona koji je jedan, nažalost, od najružnijih u Europi. I ne mislimo više ponavljati istu grešku koju je radio bivši gradonačelnik. Znači, najjeftinije srušiti i izgraditi novi, nego ići dalje upumpavati lovu u takozvanu obnovu stadiona Maksimira. A što se tiče lokacije, to smo davno presjekli. Ja sam isto tako u kampanji rekao da će on biti na tom mjestu.